i uživao sam gledati Zvijezde Granda, a obožavam ovu, kako se ona zove, Karleušu. Šarmirala me svojom pameti, inteligencijom, šašavošću, potpuno sjajno lice. I uopće volim gledati to, i uopće sve one tamo iz žirija kako se prepiru, i to mi je tako zgodno. I volim, pošto se bavim muzikom, volim gledati te mlade pjevače nepoznate, među kojima ima savršenih talenata.